očekivati, kako je do najveće razvoje, najizraženije dolazio upravo između 1880. i 1913. godine u vrijeme panovanja obraženog Karolja Kulena Hiberbaha, kojeg autor ne karakterizira kao divljeg Mađara koji proživio Hrvate, već podcrtava kao pragmatičara tvrdoruke hrvatskog pana na Kamana Tise. Razlika između ova dva političara prema konstataciji jednog suvremenika bila je samo što je Kulen Hiberbaha ono što je Tisa činio Mađarima, radio Hrvatima. Pa se je skladno tomu drugčije i ocenila. Iz dijela po 20. stoljeću istaknuo bih samo četiri važna čimbenika koji nijansiraju sliku. Prvi je preživljavanje ukrasne političke kulture u hrvatskoj politici pred Jugoslavije. Političar Seljačke stranke Stjepan Radić nastavio je ovu gravaminarnu politiku koja je od 17. stoljeća bila presudna značajka hrvatske političke tradicije. Srpski političari odgojeni u sasvim drugačijoj političkoj kulturi nisu znali što bi s njim, što dokazuje srpsko rešenje problema, jednostavno je ubijen. Osim toga, vrlo važna stvar nam poglavlje u ustaškom pokretu, jer mu ova pojava do sada nije bila popraćena odgovarajućim pregledom na mađarskom jeziku. Autor je posve strane bilo koje pravdanje onoga što se pravdati ne može. Sasvim nije jasno da se odgojeni bezobratno radi u slijepoj ulici i najmračnijem poglavlju hrvatske povijesti. Istovremeno, povijesničar se ne smije ni u ovom slučaju odreći prikazivanja potrebnog konteksta. Ustaški pokret može se shvatiti samo temeljem usporednih i konkurentnih velikosrpskih i velikohrvatskih političkih težnji, samo u ovim okvirima može se razmatrati odnos radikala dviju nacija prema nacizmu, fašizmu i antisemitizmu. Prikaz Titovog sustava koji dijelom potkrepili i autorovi osobni doživljali, razbija onu nostalgiju koja još uvijek živi u Mađarskoj, a komunističkom vođu naših južnih susjeda prikazuje pozitivnije čak i od naše Kardarevog sustava. Knjiga Dinka Šopčevića mađarskom čitatelju otkriva kako su se možda razlikovala načela i tehnika ugnjetavanja, ali je suština druge Jugoslavije bila ista kao i kod drugih država komunističkog bloka. Na kraju nas pogleda po ratovima na području bivše Jugoslavije suočava s našom površnom slikom, sa zavjerom od pomistina trpjenih izmenja, te europskim stavom koji svima dodjeluje ulogu ratnog zločinca. Naravno, u ratu sve strane čine zločin, što proizlazi iz prirode rata. Ali se jasno raspoznaje tko je bio agresor, a tko branio svoj domovinu. Ovo gledište trebamo zadržati u vidu kako bismo se odupljeni danas modernom povijesnom nihilizmu. U vidu sažetka mogu naglasiti kako je knjiga Dinka Šopčevića važna i simbolična postava i to podjednako u 20-godišnjem autoru radu i otkrivanju mađarsko-hrvatske zajedničke prošlosti. Ovo je prva sinteza hrvatske povijesti na mađarskom jeziku, koji je s jedne strane izvrstan u radionicu hrvatske historiografije, a s druge strane sinteze rezultata vezanih za hrvatsku povijest mladog i srednjovečnog naraštaja mađarskih istraživača. Svakako bi se isplatilo prevesti na hrvatski jezik ovu nesvakidašnju ujednačenu knjigu, pisanu izvrsnim osjećajem za razmjere i historiografske sudove, dijelom oslonjenu na obilne rezultate mađarskih znanstvenika i na vanjska tržišta. Autor u predlogu citira Majku Tereziju iz Kalkute, koja govori kako je njen rad kafu gromu koji bi da ga nema nedostaje. Smatram ja Dinkov rad, a pogledajte ovo impozantno izdanje Lisutka, te više Gjeto, Pača ili cijela cisterna, koja bi nam jako falila da je nema. I na kraju vam moram nešto priznati. Knjiga je izišla dva dana prije mađarske promocije, prije čega sam dobio svih 846 stranica u digitalnom obliku, ispisao ih umanjeno, na ovu novu kripu papina nisam imao snage i volje čitati. Tada sam pokušao primijeniti u ovakvim slučajima ustaljenu tehniku brzoga čitanja. Mnogi to je provalo, jer jednostavno nisam uspio listati stranice, toliko me je zaokupio tekst. Na kraju sam knjigu od korica do korica pročitao za tri dana. Kao predstavljač knjige, na kraju vam ne mogu predložiti ništa drugo. Čim budete imali prigodu, pročitajte li vi. Vjerujte mi, isplati se.
Hvala vam lijepa za pozornost. Ipak, mislim da slučajno sam postao povjesničar. Jer više sam volio arheologiju i povijest umjetnosti, ali kad sam se vratio iz Zagreba, sa studija u Mađarsku, nisam posrećen, nisam se volao za nas ljudi. Niti kao arheolog, niti kao povijest umjetnosti. I slučajno, zaista slučajno, to je možda takav tio slučajni Božja providnost, da sam se upoznao na jednom putovanju za Tursku, gdje sam bio kao turistički vodič, s tadašnjim glavnim tajnikom društva Mađarsko-turskog prijateljstva, koji je istodobno bio sveučilišni profesor u Pekingu u povijesti i baš je tada organizirao seminar Ban Hrestin. I on me je pozvao kao gosta predavača još iste godine u Pekingu. Budući nije bilo tamo statusa, zaposlio sam se na Hrvatskoj katedri, gdje je bilo slobodnog statusa i tamo sam počeo predavati kulturnu povijest Hrvata. I onda tamo već sam se upisao na doktorski studij povijesti. I da je sam predavao u Pečuku i na povijesti na Hrvatskoj katedri. Ovdje pri pisanju ove knjige, jako su mi puno pomogli kao cijelih ovih 20 godina kolege iz Zagreba. Oni koji su mi najviše pomogli su navedeni u predvoru knjige, a isto tako to što je došlo do nastanka ove knjige, to što sam uspio objaviti u knjigu, mnogi su mi pomogli. I kolege stručno, ali isto tako i mnogi su mi pomogli financijski. Jer nije baš lako izdati jednu takvu knjigu. Pa ovdje bi iskoristio i imati prigodu da se zahvalim baronima koji su najviše pomogli u tom spisku. To je samo ministarstvo kulture u Zagrebu, ali i Hrvatsko veleposlanstvo u Zagrebu. A isto tako, vrlo su mnogo pomogle Hrvatske samouprave u Budimpešti, dakle to su naše manjinske samouprave, Hrvatske zajednice u Mađarskoj, pogotovo glavno Hrvatska Hrvatska samouprava je dala rolove potpore. I na kraju i Mađarsko ministarstvo javne uprave i pravosuđa na kraju isto dala veliku potporu, pa eto knjiga je uspjela i gledati svjetlo dana. Ja se duboko nadam da će biti hrvatskog izdanja, jer mislim da ono što je kolega Bona rekao knjizi, zaista uvjeren sam da bi mogao i neke novine pokazati i da vas koji će bude su ljubiti. Nadam se da ćemo uspjeti promovirati to hrvatsko izdanje uskoro u ovdje dvorani. Hvala.
savjetovanje od svih tog svima što ste danas došli u Hrvatski institut za povijest i pozdrav se do malo osvježenje u Pegrišiću u Moranu koji je za vas organizirala ovaj poslanstvo među manjinskim zajednicama. Hvala.